Pozdrav svima, u ovom videu radimo uglove paralelograma. Izračunaj unutrašnje uglove paralelograma, ako je, pa prvi primjer, zbir dva njegova ugla 82° na 40 minuta. Ajmo da vidimo koje su to osobne karakteristike paralelograma. Dakle, što se tiče uglova alfa, beta, gama, delta, dakle, ovi uglovi preko puta su isti pa je alfa isto što i gama, a delta je isto što i beta. Dakle, to je ono što treba da se zna i što je bitno. I drugo što treba da se zna jeste da je zbir svih susednih uglova tipa alfa i, i delta, alfa i beta, beta i gama, gama i delta, dakle to su susedni uglovi, zbir tih uglova je 180 stepeni. Ja ću zapisati samo dva, recimo alfa plus beta je jednako 180 stepeni, ali to važi i za sve susedne uglove. Dakle, važi i za betu i gamu, gamu i deltu i deltu i alfu nama je uz datu dato da je zbir dva njegova ugla 82 stepeni 40 minuta. S obzirom da mi vidimo da su susedni uglovi 180 stepeni, to nikako neće biti recimo alfa i beta ili beta i gama ili gama i delta ili alfa i Delta, dakle nisu to susedni uglovi, nego će biti neki od ovih istih. S obzirom da je 82 40 kad podelimo sa 2 nekdo oko 40 stepenja, to je oštar ugao. Onda će to recimo biti alfa i gama. Dakle imamo da je alfa plus gama jednako 82 stepena i 40 minuta. A s obzirom da je alfa isto što i gama, onda ja u stvari imam da je 2 alfa jednako 82 stepena 40 minuta. Isto tako imam i 2 gama jednako 82 stepena 40 minuta. Pa je alfa isto što i 82 stepena 40 minuta podijeljeno sa 2, odnosno alfa će biti Ovdje imamo 20 minuta i 41 stepen. Dakle, gama će biti isto, 41 stepen i 20 minuta. I sad samo da odredimo koliko iznosi gama gamma i alfa smo našli, dakle koliko iznosi beta i delta, s obzirom da je alfa plus beta 180 stepeni, dakle beta će biti isto što i 180 stepeni minus alfa, odnosno minus 41 stepeni 20 minuta, odnosno beta će biti 179 stepena 60 minuta minus 41 stepeni 20 minuta. I odavde ja dobijem da je beta jednako, 60 minus 20 40 minuta i 179 minus 41 9 minus 1 je 8 7 minus 4 je 3 dakle 138 stepenji i 40 minuta iznosi beta a isto toliko iznosi i delta s obzirom da su to jednaki uglovi i ovim smo rešili ovaj prvi primjer Dakle, ono što bi trebalo da zaključimo u ovom zadatku jeste da s obzirom da je dat zbir 2 njegova ugla 82 i 40, a mi znamo da je zbir ovih susjednih 180, dakle jedino koji uglovi mogu da budu to su isti uglovi, odnosno ovi koji su nasuprot jedan jedan drugom, alfa i gama ili beta i delta. Pa sad zaključite da li je to ošter ili je tupo, s obzirom da je uvek jedan oštar, drugi tup. U ovom slučaju ovdje kako smo crtali alfa i gama su oštri pa smo zato i koristili ta dva ugla. Ajmo na drugi primjer. Razlika dva njegova ugla je 78 stepeni. Dakle, razlika dva njegova ugla to znači da nikako nisu isti uglovi. Dakle, u ovom slučaju neće biti alfa i gama niti beta i delta pošto su oni isti, nego će biti recimo alfa i beta. S obzirom da je beta kao veći, jer smo ga ovdje tako nacrtali kao tup, onda ću imati da je beta jednako alfa plus 78 stepeni. Dakle, šta smo zaključili s obzirom da je u pitanju razlika, dakle to nisu isti uglovi pa ne može da bude alfa i gama, nego će recimo biti alfa i beta. Razlika je za 78 pa ćemo pisati da je beta jednako alfa plus 78 stepeni. I znamo isto, gore smo zapisali da je alfa plus beta 180 stepeni. I sad ja ovo što sam dobila mogu da zamenim Ovdje u ovoj jednakosti, pa će biti da je alfa plus, umjesto beta pišemo alfa plus 78 stepenji, jednako 180 stepenji. Alfa plus alfa je 2 alfa plus 78 stepeni daje jednako 180 stepeni. Nova nepoznata je 2 alfa, to je nepoznati sabirak i dobijamo ga kad od zbira oduzmemo poznati sabirak. I onda će 2 alfa biti jednako, ovdje će biti 2, 7 minus 7 je 0, dakle 102 stepena i alfa je jednako 102 podeljeno sa 2, odnosno alfa će biti 51 stepen. Našli smo alfu, kad nas smo našli alfu, dakle to je isto što i gama. Dakle, da sledi da je i gama isto 51 stepen, jer znamo da su ti uglovi jednaki. E sad, beta će biti jednaka, alfa plus 78, odnosno 51 plus 78. 1 i 8 je 9, 5 i 7 je 12, dakle 129 stepeni je beta, a samim tim odatle sledi da je i delta 129 stepeni. I ovim smo rešili zadatak. To je to, pozdrav!